Gospodična Marija, možemo li ovo raditi svaki dan? A ne misliš da bi to brzo dojadilo, Luiza? A vjerojatno, a svaki drugi? Ja se nisam ovako zabavio od kad smo stavili ljepilo na četnicu za zubi gospođice Josefine. Ne razumijem, kako tako draga djeca poput vas mogu raditi tako grozne spačke drugima? To je bar lako. Ali zašto to radite? Pa, kako bismo inače pridobili očevu pozornost? Da. Aha, razumijem. E pa morat ćemo malo razmisliti o tome. Ajmo, svi ovamo! Ali što ćemo napraviti? Hajdemo smisliti što bismo mogli otpjevati bazunici kada dođu goste. Ali tata ne voli kad pjevamo. Eto, možda promijeni mišljenje. Da vidimo koje pjesme znate. Ne znamo mi pjesme. Nijednu. Mi uopće ne znamo pjevati. Da. U redu. Ne gubimo vrijeme, moramo naučiti. Pa kako? Let's start from the very beginning. A very good place to start. When you read, you begin with A, B, C. When you sing, you begin with don't re mi. Don't re mi. Don't re mi. A first thing don't just happen to be.
There's a